Čini se kako slijedi Tomislave jer izbjeglice neprestano pristižu, tako da u ovome trenutku nedvojbeno možemo reći stvorilo se novo žarište kroz koje izbjeglice stižu na hrvatsko tlo nakon dakle Bapske i Tovarnika. Strošinci su to novo žarište i ovdje su se prve izbjeglice pojavile danas negdje između 13 i 14 sati. U početku je to bio manji broj izbjeglica koje su prvo primijetili radnici na polju koji su potom odmah to prijavili policiji. U ovome trenutku po nekim informacijama ovdje se nalazi i više od 1000 izbjeglica, no međutim to je užasno teško za procijeniti, budući da, mora se to priznati, policija Hrvatska je prilično promptno reagirala, stvorila svojevrsnu tampon zonu, tako da se u ovome trenutku do izbjeglica ne može doći. Ali ono što nam mještani govore je da izbjeglice neprestano dolaze ovdje, da autobusi neprestano stižu i kako oni govore, čini se da ovdje dolaze organizirano iz pravca mjesta Morovići u Srbiji, koje je 13 km udaljeno. Neslužbeno doznajemo da ono što će se sada ovdje sljedeće događati je to da će ovdje dolaziti prazni autobusi u koje će se potome izbjeglice ukrcavati, a potome će se odvoziti i to ili prema mjestu Opatovac, dakle prema izbjegličkom kampu, ili možda pak odmah prema mađarskoj granici, nakon dolaska dakle na mađarsku granicu će nastaviti svoj put prema, kako oni misle da je to za sad barem tako, boljem životu. Dakle, one riječi premijera Milanovića, šaraj malo brate, možda su se u ovom trenutku i poprilično krivo protumačili, jer sigurno nije mislio da se šara po hrvatskoj granici. Hvala ti lijepa. Iz Trošinaca nam se javio Tin Kovačić.